popularnog zagrebačkog fotografskog ateljeja Tonka, ili kako su je u Zagrebu od milja zvali Teta Tonka, rođena je u Varaždinu kao Antonija Vajda 1887. godine. Varaždin je u to doba mjesto s već razvijenom fotografskom kulturom i djelatnošću. Tu nastaju i prve dagerotipije na tlu Hrvatske, a grof Juraj Drašković u blizini izrađuje prve kalotipije. Mlada Tonka rano pokazuje zanimanje za fotografiju i surađuje u ateljeu uglednog fotografa Artura Kulčara. Prema članku u Varaždinskom vjesniku, već je s 15 godina dobivala pohvale i nagrade za svoje radove. To se podudara s prijelomnim razdobljem u povijesti fotografije, koja se do te 1902. godine tretirala umjetničkom granom koja se može bez ikakva ograničenja tjerati, a prema tada izašlom zakonu imade se fotografiranje smatrati obrtom za usposobljenjem vezanim. Svjesna da joj je fotografija životni odabir, Tonka se odlučila osposobiti i usavršiti na netom osnovanom, a danas poznatom zavodu Lehr- und Versuchsanstalt für Fotografie, Lichtdruck und Gravure u Minhenu. Vrativši se u Varaždin, nastavlja raditi s Arturom Kulčarom, za kojega se i udaje, pa je u povijesti hrvatske fotografije zabilježena kao Antonija Kulčar. Prije Prvog svjetskog rata otvara atelje u Zagrebu. Iako se adrese na opremi fotografija mijenjaju, to ne znači da se ona selila, već da je trg, u skladu s geopolitičkim promjenama, mijenjao ime. Na tome mjesto ostaje sve do 1932. kada od Franje Mosingera kupuje dobro uhodani i glasoviti atelje u Ilici 8. Tonka je ubrzo stekla ugled vrhunske portretistice, o čemu najbolje govori izbor portretiranih. Klijentela su joj predstavnici kulturne elite, svijeta kazališta. Postaje i kraljevska dvorska fotografkinja s ekskluzivnim pravom snimanja članova kraljevske obitelji. Njezin atelje, osim osnovne namjene, bio je i omiljeno neformalno okupljalište gradskih intelektualaca i umjetnika. Da je vrijednost njezinih radova odmah prepoznata, potvrđuju tekstovi u dvama katalozima izabranih dijela. Prvi iz 1921. posvećen je 20. obljetnici djelovanja, koji potpisuje Vladimir Prestini. U prvome redu valja istaknuti njeno fino opaženje i brižljivo predomišljanje prije nego će svoj model snimiti. Spretnost u dovađanju svjetla očitovat će svaka slika, a ta spretnost doprinaša mnogo k tome da se linije modela lijepo iznose. Nadasve vrijedi za njene slike finoća i nježnost kojem one odišu. Slavni Milutin Cihlar Nehajev 3 godine poslije ističe: Doista ženski ateljeri zaslužuju pažnju, ako ne iz onih filozofskih razloga koje je zato pronašao suptilni istraživalac, a ono sigurno radi toga što fotografirani portret predstavlja uvijek nešto intimno, domaće, pa zato i zalazi u domenu onoga što je oduvijek bilo vječno žensko. Znakovito je da Tonka ponovno aktualizira ženski akt kao temu, a poziraju joj istaknute zagrebačke dame, vrlo često pod krinkom. Portretirane tretira na pomodan način u pozama i fotografskoj obradi, kako je domaća publika naviknula gledati na snimkama slavnih filmskih zvijezda ili pak modela iz sve brojnijih svjetskih modnih časopisa. Taj segment fotografske djelatnosti izraziti je primjer žanra i mogao bi se definirati kao mondeni elitizam. Filmska umjetnost, pogotovo vizualna ekspresivnost njemog filma, potencirana stražnjim osvjetljavanjem, uvodi i u fotografiju sinastičku interpretaciju i ovladavanje ekspresivnim i psihološkim pristupom. Tako dolazi do dvojnosti koja komercijalnu snimku pretvara u kreativni trenutak. Prisutne su onodobne tendencije u tretmanu portreta, koji impostira u maniri suvremenog građanskog portretnog slikarstva. Održava tradiciju plemenitih tiskova, postižući slikovitost, rabi mekocrtače i kazališnu, gotovo filmsku rasvjetu. Idealiziranu ljepotu želi postići naknadnim intervencijama i obaveznim retušem.
radove koje je smatrala umjetničkima opremala je paspartuom i potpisivala olovkom u verzalu, energično ga podcrtavajući. Ostali su označavani samo suhim žigom. Povijest hrvatskoga glumišta 20. i 30. godina mogla bi se rekonstruirati Tonkinim fotografijama s brojnih predstava. Godine 1925. na velikoj izložbi Art Decoa u Parizu Tonkine fotografije ilustriraju dionicu kazališta, scenografiju Ljube Babića za koju on dobiva Grand Prix. Vjerojatno su tomu pridonijele i njezine ekspresionističke fotografije. Omiljeni modeli bili su joj Marija Ružička i Maja Stroci. Sačuvane su cijele serije njihovih portreta, kao i niza istaknutih glumaca toga doba. Pojavom ilustriranog tiska, pogotovo tjednika Svijet, čija je urednica bila slavna Zagorka, koji je bio tiskan u najnovijoj tehnici bakrotiska i koji svojim potpunim oslanjanjem na fotografiju postaje njezinim glavnim promicateljem, začinju se mnogi žanrovi naše novinske fotografije. Atelje Tonka svojim fotografijama svih aspekta građanskog života gotovo u potpunosti ispunjava njegove stranice. Konjske trke, maskembalovi, kupališni život na Savi, prva natjecanja ljepotica, uključujući i Chronique Scandaleuse. Osmijeh naše prve misice, Štefice Vidačić, ovjekovječen je također kamerom Antonije Kulčar, popularne Tete Tonke. Sva obilježja stila vremena najbolje su došla do izražaja u natječaju producentske i distributerske kuće Fanamet za filmske zvijezde. Slijedit će ga natječaj za Miss, te najljepšu frizuru i još mnogi drugi. Stotine mladih djevojaka slale su svoje fotografije izrađene u profesionalnim ateljejima u časopise koji su podupirali ove natječaje. Tako je i Tonka pridonijela kreiranju idealizirana svijeta, temeljenog na kolektivnoj fantaziji i njezinu viđenju uloge žene. Ovaj zamišljeni svijet ljepote razvijao se pod utjecajem estetskih novosti i fotografskih trendova. 1927. u svijetu su objavljene fotografije izleta duž obala Sredozemnog mora. Te izravne, nerežirane snimke uzbudljivoga putovanja parobrodom predstavljaju jedan od njezinih izleta u klasičnu fotoreportažu. Tonka je i u Rogaškoj Slatini paralelno vodila podružnicu istoga imena. Nakon Drugog svjetskog rata nestala je potreba za elitnim fotografom. Njezini fotografski saloni svedeni su na tek male obrtničke radnje. Zagrebački atelje se gasi i Tonka se sa preostalom fotografskom ostavštinom seli u Rogašku Slatinu, gdje umire 4. rujna 1971.